Zovem se Džemal Delić, imam 40 godina, živim evo ovdje u Bijelom polju, mjesna zajednica Podravanje. Pa što se tiče vjere nacije, obični ljudi mogu živjeti, samo isključiti politiku. Isključiti politiku i to je od mene sve. Ne, nikad. To meni nikad ne, ništa ne znači ko je kakve vjere, znači meni su svi isti ljudi, sam da je čovjek. Pa ja sam u penziji, živim od penzije, od toga i školujem djecu. Znači od penzije sam digao kredit, kupio ti malo vaca, imam sad nešto vaca i od toga živim. Najveći je problem staje, gdje more stoka biti, jer nema se gdje da drži, nema se ni mašina, nema se čijem da obrađuje, nema. Ja sam u zadnji 4 godine preko 30 sjena donio na leđima, znači sve ručno, sve se ručno radi, znači kosi, kupi, nosi, sve, znači samo kad malo bilo pomoći da bi se moglo opstati i da bi se moglo od toga živjeti, da se ne zavisi od države, ni od opštine, ni od, da od svog grada živi se. Pa u budućnosti da se zaprašljaju mladi, da se izbaci politika, znači da se okrene prema budućnosti, da ljudima se stvori mogućnost da ljude od svog grada živi, da od svog grada žive, da mogu živjeti i svoje porodice izdržavati. Manje nacionalizma. Manje politike i više rada. Izbaciti politiku i uključiti mlade da vode ovu opštinu i državu.